Nalazimo se ispred Zagrebačkog muzeja za umjetnost i obrt, gdje se održava izložba Hermana Bollea, arhitekta koji je obilježio povijest zagrebačke, ali i hrvatske arhitekture. Iako često osporavan, Bolle je začetnik moderne arhitekture u Hrvatskoj. Projektirao je sve, od urbane opreme, ograda, fontana, preko stambenih palača do sakralnih objekata. U Muzeju za umjetnost i obrt održana je konferencija na kojoj je predstavljen katalog Herman Bolle, graditelj hrvatske metropole, kojem je popraćena istoimena izložba. Katalog su predstavili ravnatelj muzeja Miroslav Gašparović, predsjednik Društva povjesničara umjetnosti Hrvatske Zvonko Maković, te autor izložbe i kataloga Dragan Damjanović, koji je vrlo zadovoljan dosadašnjim uspjehom izložbe. Ako još niste, pogledajte izložbu Hermana Bollea i prelistajte katalog o čovjeku koji je stvarao Zagreb.